Prije nego itko pomisli da kasnimo s ovim, željeli smo tempirati naš pogled na Sekiro s Blagdanom o mrvicu poznatijem akcijskom junaku koji ustaje iz mrtvih. Disclaimer, ovo mi je prvi susret sa Souls igrama. Doslovno do sada nisam vidjela ni previše gameplaya iz njih. Pa opet, kada su mi govorili kako su ove igre teške, nisam pomislila da mučenje počinje već s uvjetima korištenja. Mislim da mi je trebalo negdje 2 minute da ih uspijem maknuti s ekrana. Borba je nekako plesna. Teško je opisati bez da probate, ali uglavnom fora je u držanju ritma i tome da nastojite držati protivnika na zadnjoj nozi više nego što on drži vas. Jednom kad to shvatite, stvari postaju puno lakše. Ali opet postoji veliki razmak između tog trenutka i onog kad tu informaciju uspijete iz glave poslati u memoriju mišića. Uglavnom, get good. Ruka je bitna za sve dijelove igre i vjerojatno bi mi pomogla i lakše proći kroz ove naporne uvjete korištenja. Cool je. U biti je super cool. Pokušavam naći neke riječi da dočaram koliko je ovo najrukastija ruka ikad. Kad bi ruke bile samostalne cjeline s individualnom svijesti i društvenim uređenjem, zvala bi ovu Sekirovu ruku kraljem, dedijem, nešćim u tom stilu. Da imate ovu ruku, ni sekiranje demona u Sekiru vas ne... Ok, dobro, prestoću. Uglavnom, sviđa mi se. Odustajem li od igranja pa se vraćam za par minuta? Haj! To je inače dan na japanskom, a pošto je japanska igra, htjela sam iskoristiti priliku da zapravo... Zamišljam li da bacam laptop u sobi kad 5. put umrem na istom mjestu, ali se onda sjetim da to ne bi bilo odgovorno i Krilin bi me vjerojatno objesio? Ne, jer to ne rade stabilni ljudi, zašto to moji glasi u glavi uopće spominju? Mi smo Level 8, vi ste gledali moje stekiranje sa Sekirom.